Premijer Plenković, preuzimajući dužnost u Banskim dvorima, najavio je da mu je prvi plan porezna reforma i da će u nju krenuti već idući tjedan. Na njoj je posljednjih mjeseci radio ministar Marić s nizom stručnjaka. Ono što sve radnike zanima, kolike će im biti plaće i od kada će one biti veće. Više o svemu zna naš Mislav Bago. Mislava je na kapaljku, dolaze informacije i što si ti mogao doznati? Ministar Marijević, u ponedljak sa 10 ili 12 zakona odlazi u Banske dvore gdje će upoznati i premijera, ali i najbliži ekonomski tim Plenkovićeva kabineta sa tom poreznom reformom. To obuhvaća i PDV, ali i te plaće, to je neoporezivi dio plaća. Mi smo uspjeli neke stvari doznati, naravno da će se povećavati i neoporezivi dio, a pogledajmo primjerice na plaći od 5000 kuna. Moguće je i 100 kuna povećanje. Naravno, to ovisi u kom mjestu živite, koliko imate članova obitelji i to su cijeli niz parametara je važan kada se povećava plaća. Na primjerice, na plaći od 5800 kuna, moguće je povećanje i do 200 kuna. Opet kažem, ovisi u kom gradu živite i naravno koliko članova obitelji uzdržavate. Na plaći od 9000 kuna moguće je povećanje od 300 kuna, a na plaći većoj od 15.000 kuna i do 1.000 kuna su moguća povećanja. Naravno, ta povećanja će biti veća kako će plaća rasti. Naravno, ideja je Banskih dvora da svi što je moguće više radnika dobije više plaća, ali da oni koji imaju velike plaće ne budu dodatno oporazivani i da ostanu primjerice doktori, IT sektor, da oni se ne iseljavaju, nego da praktički imaju veće plaće i imaju interes ostati u Hrvatskoj, jer to je naravno hrvatski trenutni strateški interes. Što se tiče ostalih ovih koji se spominjao Olakšica, pripremili smo i tu jednu grafiku. Tako je, ima cijeli niz planova koji se trebaju sprovesti u sljedećem razdoblju. Tu ste vidjeli te plaće. 36% bit će najveća stopa za oporazivanje, sada je to 40%. Ne znamo na koji iznos će se to sve odnositi ili će se mijenjati platni razredi. To ćemo sve doznati sredinom tjedna. Ukidaju se neke olakšice, ali i oslobođenja. Naime, ono što je svakako važno, dječji doplatak i sve ono oko djece neće se dirati. U Ministarstvu financije tvrde da će se mnogi iznenaditi što se tiče tih dječjih doplataka i doprinosa koji će dobivati mnoge obitelji. Ono što je svakako važno, PDV će biti manji za 1% poen, ali tek od 2018. u Banskim dvorima razmišljaju o mogućnosti da, u, da naprave međustopu stopu PDV-a za neke proizvode, ali kako i na koji način još ne otkrivaju. E što se tiče hodograma, prezentacija će biti sredinom sljedećeg tjedna nove porezne politike Plenkovićeva kabineta. Donošenje zakona bi trebalo biti u prosincu i ono svakako najvažnije, Primjena zakona od 1.1.2017. počinje isplata novih plaća. U ministarstvu financija kažu najveći dio radnika imat će veće plaće. Hvala te,